I ja bih se samo tu nadovezao na Marija Župana, a dokaz da je tome tako, znači da se za sve znalo 2021. Jer tvrdnja je sada potpuno neistinita. Tvrdnja je, ja sam nešto htio napraviti, odnosno zatvoriti Jakuševac, a ja ću vas podsjetiti, od tamo je sve i krenulo sa zapikavanjem zastave platforme Možemo 2017. Ja to zatvaram u ovome mandatu. Sada, nova teza je, ja to nažalost ne mogu zatvoriti jer su se u zadnji čas promijenile regulative Europske unije, odnosno Europske komisije o odobravanju tih sredstava. Međutim, to se nije dogodilo sad. To se dogodilo, kao što je rekao kolega Župan, 2021. godine. Unatoč tome su predstavnici grada Zagreba na tim sastancima i dalje gurali po svome i tražili i utjecaje na okoliš i sve ostale svu ostalu dokumentaciju za nešto što su trebali znati, ali očito nisu znali da se s europskim sredstvima financirati ne može. A dokaz tome je da su dva slavonska centra za gospodarenje otpadom, koja su zajedno sjedila na sastancima sa zagrebačkim predstavnicima, na vrijeme promijenili svoje projekte i danas će ta dva slavonska centra za gospodarenje otpadom koristiti europska sredstva, do grad Zagreb, evo jadan Tomašević je ponovo začuđen, nije on znao, nije on kriv, sve je bilo u zadnji čas. Nije bilo u zadnji čas, znaš za to već 2 godine, opetovano su slani dopisi, a sjedio si na sastancima zajedno sa Slavoncima koji su na vrijeme to sve promijenili i danas koriste europska sredstva za njihove centre za gospodarenje otpadom. Toliko o nekome koje je na valu zelene politike ušao i u zagrebačku i u nacionalnu politiku, a gledajte kako se sada tu snalazi, toliko o tome koliko jedna Sandra Benčić može biti kandidat, odnosno može postati predsjednik Vlade Republike Hrvatske. To je, nema šanse, no way, non pasaran.